Crkva Svetog Jure u Petrovaradinu nalazi se u podgrađu Petrovaradinske tvrđave. U toj crkvi je 16. listopada 1801. godine kršten hrvatski ban Josip Jelačić. U maticama krštenih iste župe upisane u godini 1801. pod rednim brojem 2 na stranici 312. Crkvu su posle odlaska Turaka izgradili Isusovci, a Isusovce je u Petrovaradin doveo kardinal grof Leopold Karlo Kolonić. Imena petrovaradinskih Isusovaca prvi put nalazimo u šimatizmu Isusovačkog reda 1695. godine. Crkva je posvećena 20. svibnja 1714. godine, a sagrađena je u baroknom stilu. Vanjska dužina crkve je 37 metara, širina 15 metara, unutarnji raspon građevine 12 metara, apsida je 8 metara. Debljina zidova iznad poda je 1,5 metar, a visina od poda do stropa je 14 metara. Površina crkve je oko 500 metara kvadratnih. Desetak metara iza nas bio primljen u zajednicu vjerničkog naroda po cijelom svijetu, Novog Zavjeta, koji je eto svojim dijelima ostao popularan, učinio mnogo dobro. I to je onda evo viđeno, prihvaćeno i ova hrvatska zajednica po eto ustavu svoje države, svoje Republike Srbije je prihvaćeno i mi se zato ovdje nalazimo. Govoriti o ljudima u crkvi koja želi evo, ostvariti Kristovo evanđelje i sve ono što ono donosi, pa eto, to su nam primjeri koji se nalaze u našim kalendarima. Od onih učenika prvoga kršćanskog doba, prva četiri stoljeća, do onih velikana, riječi Božje, propovjednika, ispovjednika, iznavalaca, kako to kaže, litanijama, do učenih ljudi svih dobi i uzrasta, i muških i ženskih, koji su evo, svojim stilom i načinom života, i svojim pisanjem, evo, omogućili da mi koji iza njih živimo, da možemo ostvarivati upravo ono za što molimo. I molili smo ovu podružnu zbornu molitvu gdje je sve nabrojano. Sve ono što mi želimo u svojim životima i osobno i privatno, u našim malim mjesnim zajednicama, u našim državama, u našoj
općoj crkvi, zajednici vjernika Kristovi, da se to ostvari. I zato, evo, imamo i za svaki segment našeg ljudskog života, eto imamo muzej. I velike državnike, i velike političare, i velike vjernike, imamo, dakle, sve ono što nam je potrebno. Bog nas je to svojim darovima Duha Svetoga osposobio, da eto i mi danas možemo to ostvariti. To smo pozvali. I danas, evo, i kada slavimo ovaj praznik, ove zajednice Hrvatske, eto sjetimo se toga da svi zajedno ovdje koji smo i koji nisu ovdje i za koje ćemo isto tako sada moliti, da evo, uložimo sve napore i ljudske i vjerničke da ostvarimo ono.